nalazimo se u Donjem Kraljevcu na željezničkoj postaji gdje je 1860. godine Štajnerov otac bio poslan kao službenik austrougarskih željeznica i radio u ovoj zgradi. Netom nakon toga rodio se i mali Rudi. Dr. Rudolf Štajner rođen je 27. veljače 1861. godine, evo ovdje u ovoj kući. Rodna kuća otvorena je 66. godine i tada je bila i kao takva zaštićena. Tu su dolazile i dan danas dolaze ljudi iz cijelog svijeta. Evo, vidimo da je bila i Ingrid Bergman na samom otvorenju kuće. Ako tražite tko je bio Štajner, naći ćete da je bio i antropozof, utemeljitelj antropozofije, dakle jednog smjera u filozofiji koja govori o slobodi čovjeka. To je opet nekakvo temelje koje je ostavio za neko novo doba. Nalazimo se i u centru doktora Rudolfa Štajnera. Ovo je javna ustanova koju smo osnovali 2007. godine. Upravo iz razloga da promoviramo svu onu ostavštinu i znanje koje je doktor Štajner ostavio civilizaciji, svijetu, nama. Poznati je i po svojoj valdorfskoj pedagogiji. Znamo da imamo nekoliko škole i vrtića u samoj Hrvatskoj. Poznat je i po organskoj arhitekturi. Danas sve više govorimo o samoodrživim kućama, o niskoenergetskim kućama. Dakle, sva ta uporišta tog znanja nekako dolaze i od same filozofije Štajnera. Centar Štajner najviše se usmjerio na biodinamičku poljoprivrednu proizvodnju jer mislimo da proizvodnja hrane na način koji je u skladu sa prirodnim ritmovima je itekako potrebna. Sve više ljudi je bolesnih, sve više ljudi je gojaznih. S druge pak strane imamo probleme što nam tlo više nije dovoljno plodno i tu se javljaju problemi koji će biti sve veći u budućnosti. Bavimo se ekološkom poljoprivrednom proizvodnjom, primjenjujemo biodinamičke pripravke. Odlučili smo se na biodinamičku proizvodnju iz tog razloga zbog što su ti proizvodi imaju dodatnu energetsku vrijednost, imaju samohranjivu vrijednost puno, puno veću i zdraviji su od ostalog načina proizvodnje. Cilj društva je promicanje svijesti pojedinca i zajednica o nužnosti življenja u skladu s prirodom i svemirom. Bitno je da ne koristimo umjetno gnojivo koje šteti i zagađuje naše tlo, okamenjuje ga. Nažalost, to se već vidi na našim poljima. Koristimo biodinamičke pripravke koje oplemenjuju tlo. Su puno otpornije na štetočine. Ne ubijamo ništa i na najprirodniji način to rješavamo. Ovdje kreće eto, uskoro i sa radom prva cesta biodinamike u svijetu, gdje je dakle, okosnica Centar Štajner, a oko nas su neki od proizvođača ovdje u Donjem Međimurju. To je na neki način svojevrstan turistički proizvod, novi turistički proizvod, opet ovdje na sjeveru Hrvatske. Bavimo se na neki način i ruralnim razvojem kako bi ljude zaustavili evo na ovoj našoj zemlji da ostanu raditi, ali proizvoditi hranu koja je prijateljski i prema zemlji i prema potrošačima, ljudima koji onda na kraju konzumiraju tu hranu.